Vukovarski gradonačelnik Ivan Penava pozvao vladu da se suzdrži od postavljanja dvojezičnih ploča u Vukovaru do donošenja statuta grada Vukovara. Predsjednička kandidatkinja HDZ-a Kolinda Grabar-Kitarović učerašnji posjet Vukovarsko-srijemskoj županiji završila stranačkom klauzurom u gradu Heroju. Krajnji je trenutak zamijenjati vlast u državi, vlast koja državu vodi u propast, vodi je prema bankrotu i ne brine o svojim građanima. U Vukovarskom dvorcu El svečani prijam povodom Nacionalnog dana Republike Koreje, veleposlanstvo Koreje doniralo sredstva u udruzi roditelja djece s poteškoćama u razvoju Vukovarski leptirići. Pod sloganom Pomozimo stanovništvu poplavljenog područja počela ovo jesenska akcija Crvenog križa Solidarnost na djelu. Dobar dan večer, počinje dnevnik Vinkovačke televizije. Vukovarski gradonačelnik Ivan Penava oglasio se priopćenjem u kojemu stoji pozivam vladu Republike Hrvatske da se suzdrži od najavljenog i opetovanog postavljanja dvojezičnih ploča u Vukovaru do donošenja statuta grada Vukovara, kojim to pitanje treba biti uređeno sukladno odluci Ustavnog suda o pitanju dvojezičnosti u Vukovaru. Penava nadalje ističe kako se nada da će vlada Republike Hrvatske imati političke i ljudske mudrosti ne narušavati ozračje posebnog pijeteta kod građanki i građana Vukovara i cijele Hrvatske, koje se svakim danom sve više osjeća s približavanjem 18. studenoga dana sjećanja na žrtvu Vukovara 1991. godine. Zaključeno je to u priopćenju vukovarskog gradonačelnika. Tužna obljetnica obilježena je u Tompojevcima polaganjem vijenaca i paljenjem svijeća pod nos spomen ploče stradalnicima Domovinskog rata u središtu mjesta te misom zadušnicom. Tompojevčani su se prisjetili dana stradanja i svih koji su položili svoje živote na oltar domovine. Na današnjoj sjednici vlade našao se i prijedlog odluke o raspisivanju prijevremenih izbora za općinskog načelnika i zamjenika općinskog načelnika općine Tovarnik. Donesena je odluka da se raspisuju prijevremeni izbori, a za datum provedbe izbora određena je nedjelja 16. studenoga. Predsjednička kandidatkinja HDZ-a Kolinda Grabar-Kitarović je posjet Vukovarsko-srijemskoj županiji na Dan neovisnosti završila stranačkom klauzurom u gradu Heroju. A tijekom svog posjeta na istočnijoj županiji susrela se osim s Vukovarcima i sa stanovnicima općine Nuštar, korisnicima Doma za starije i nemoćne osobe Vinkovci, a ugostili su je i Mikanovčani. Za snažnu, domoljubnu i samosvjesnu Hrvatsku, što znači da volimo svoje, a poštujemo tuđe. Poruka je to kojom je Kolinda Grabar-Kitarović iz Vukovara započela svoju predkampanju. Za svog boravka u Vukovarsko-srijemskoj županiji susrela se i s Nuštarcima, stanovnicima općine koja je ovih dana obilježila dane općine, ali i dane obrane, na koju su osobito ponosni. Hvala vam lijepa. Predsjedničku kandidatkinju u Starim Mikanovcima dočekali su mještani, članovi Kuda Šokadija i općinskog odbora Hrvatske demokratske zajednice. Dobrodošlica za HDZ-ovu predsjedničku kandidatkinju i u Vinkovačkom domu za starije i nemoćne osobe. Za dobrodošlicu, ali i u znak potpore na predsjedničkim izborima za buduću predsjednicu, kako je rekla ova korisnica doma, i prigodan dar. Primite ovaj poklon od naših baka vrijedni, od naših korisnika, od ovog našeg lijepog doma. Hvala vam. I od, evo, od osobe koja je izgubila 17 svoje i na oltar domovine. A upravo s onima čiji su članovi obitelji položili živote te s onima koji su bili žrtve agresije na Hrvatsku i s hrvatskim braniteljima, razgovarala je Kolinda Grabar-Kitarović za posjeta Vukovaru. Među ostalim susrela se i s članicama udruge Sunčica. Dojam je sasvim drukčiji od dojma koji stječete u medijima. Ti ljudi doista sve što žele jest dostojanstvo,
žele poštovanje, žele normalno pravdu, ali isto tako žele gospodarski razvoj, žele da se Vukovar pomakne s mrtve točke, žele zapošljavanje, žele dakle da život u Vukovaru bude takav da omogući da mladi ostaju ovdje, a ne da odlaze. Na stranačkoj klauzuri u Vukovaru istaknula je da će ljubav prema domovini biti glavna motivacija u uspješnom obnašanju buduće dužnosti, ali i žestoko kritizirala rad, kako je rekla, nesposobne vlade koji Milanovićev kandidat Josipović, prema njezinim riječima, samo mirno promatra, ne želeći se zamjeriti SDP-u. Krajnji je trenutak zamijenjati vlast u državi, vlast koja državu vodi u propast, vodi je prema bankrotu i ne brine o svojim građanima. Kukuriku koalicija državu vodi u propast, moramo tome stati na kraj. Vratit ćemo dostojanstvo svakom građaninu i zajedno iz Vukovara krenuti na put prema pobjedi, zaključila je HDZ-ova kandidatkinja za predsjednicu Hrvatske. Želimo snažnu, ponosnu Hrvatsku, Hrvatsku koja će se gospodarski razvijati, koja će izaći iz ove društvene krize u kojoj se našla i Hrvatsku koja će biti samosvjesna i samostalna u svojoj vanjskoj politici koja prije svega vodi računa o svojim nacionalnim interesima i pozicionira se, dakle nalazi ono mjesto koje pripada u EU i NATO-u. U Vukovarskom dvorcu Eltze održan je svečani prijam kojeg je povodom Nacionalnog dana Republike Koreje organiziralo veleposlanstvo te azijske države u Republici Hrvatskoj. Osim što su na krajnji istok Hrvatske donijeli dašak svoje bogate kulture i tradicije, Korejci su se istaknuli i humanitarnom gestom, donacijom novčanih sredstava udruzi roditelja djece s poteškoćama u razvoju Vukovarski leptirići. Nacionalnim danom Koreja, i to ona demokratska, južna, poznata po Gangnam Style-u, Samsungu i Hyundai-u, slavi uspostavu prvog korejskog kraljevstva. Ove godine to je čak 4347. od njegova uspostavljanja. Značajan je to dan za Republiku Koreju, dakako da ga svake godine dostojno obilježava i korejsko veleposlanstvo u Hrvatskoj. Korejsko veleposlanstvo djeluje u Zagrebu od 2005. godine i ovo je prvi put da su odlučili izvan Zagreba održati ovakav prijem i mislim da je to izvrstan početak i možda će i druge veleposlanstva ono odlučiti i ići ono njihovim primjerom. Zašto baš Vukovar? Nekoliko je razloga, podvukao je veleposlanik Koreje u našoj zemlji, zbog primjerice približavanja korejske kulture, tradicije i običaja ljudima diljem Hrvatske, zatim svakako i duboka solidarnost i iskreno suosjećanje sa stanovnicima prošloga svibnja poplavljenih područja istočne Hrvatske. Ima i treće. Njegujemo veze s 5 vukovarskih taekwondo klubova koje potičemo na daljnji uspješan rad te produbljivanje veza s Vukovarsko-srijemskom županijom i na drugim poljima. Svečani prijam iskorišten je i za humanitarno djelovanje. Veleposlanstvo Koreje doniralo je sredstva udruzi roditelja djece s poteškoćama u razvoju Vukovarski leptirići, a istovjetnom hvalevrijednom gestom istaknulo se i izaslanstvo korejskih poslovnih ljudi. Današnja svečanost naravno nije mogla proći bez tradicionalne korejske kulture, povijesti i običaja, ali i gastronomije. Doznali smo tako da Korejci, baš kao i Slavonci, uživaju u začinjenoj hrani. Doista, vrlo zanimljivo bilo je danas u Vukovarskom dvorcu Eltze. Želimo upoznati kulturu koreansku, želimo se družiti, želimo surađivati, ali prije svega i na gospodarskom planu. Posjet izaslanstva korejskih poslovnih ljudi u ovom dijelu Hrvatske pružio je sjajnu prigodu za početak uspostavljanja gospodarske suradnje, koja je, sudeći barem prema raspoloženju korejskih biznismena, vrlo, vrlo izgledna. I love you, Croatia. Korea, Croatia, we go together. A po drugi put u gradu na Bosutu održava se jesenski poslovni sastanak Hrvatske mreže zdravih gradova. Održava se pod sloganom Zdrava hrana i prehrana, a vezan je uz održavanje 3. kongresa preventivne medicine unapređenja zdravlja. Vinkovci su od 1991. godine uključeni u mrežu zdravih gradova, čiji su temeljni interesi zdrave zajednice, mjesta gdje ljudi žive, rade ili se školuju. Projekt Zdravi gradovi polazi od pretpostavke zdravlja unutar zajednice, a koje se može postići naporima pojedinaca i skupina koje žive u gradu.
Drago mi je da je ponovo poslovni sastanak Hrvatske mreže zdravih gradova ovdje u Vinkovcima, posebno što je ovdje u vrijeme i kongresa koji je organizira javno zdravstvo sa temom prevencije, zapravo što vidimo da nam je svima prioritet i upravo na prevenciji moramo maksimalno raditi da bi spriječili nastanak bilo kakvih što bolesti, katastrofa ili bilo čega što ugrožava jedan normalan život. Tema svake godine jesenskog poslovnog sastanka Hrvatske mreže zdravih gradova jeste utvrđivanje plana programa za narednu godinu, ali isto tako evaluacija, odnosno revizija učinjenoga i pripreme za naredni ne samo jednogodišnji, nego i za godinu unaprijed. Aktivnosti koje promiču zdravlje na području grada Vinkovaca već su dobro poznate. Jedna od njih je sajam zdravlja u sklopu kojeg se održavaju radionice, izložbe i predavanja, sve posvećeno zdravlju i zdravom načinu života. Osim toga, govora će biti i o svibanjskim poplavama. Ovaj naš sastanak je u stvari duplo vrijedan. S jedne strane, čućemo sve ove krasne primjere domaćina, naročito vezane uz poplavu i održavanje, dakle reakciju u kriznim situacijama, održavanje kvalitete života, sprječavanje zaraza vezano uz ove izazove koje ste vi proljetos imali. Projekt u trajanju od 3 dana održava se pod sloganom Zdrava hrana i prehrana, ističući proizvode s eko predznakom, jer njihova konzumacija također je odrednica zdravog načina života, pa tako i zajednice. Zdravlje je prisutno u svim strukama i upravo projekt Zdravih županija i zdravoga grada jeste taj koji je prvo mjesto preventivne aktivnosti u očuvanju, unapređenju zdravlja, a time gospodarstva, kulturnog i društvenog života. Kroz 2 dana, koliko traje poslovni sastanak, govorit će se o primjerima dobre prakse, jer grad Vinkovci, kako je istaknuto, dobar je primjer zdravog grada. Vinkovci su naš šampion godinama. U području zdravog urbanog planiranja oni su grad koji je model svim ostalim gradovima, na koji način treba urbano organizirati zajednicu. A to je prije svega ne samo poticati na fizičku aktivnost, već i priuštiti građanima mjesta na kojima će se fizička aktivnost provesti. Primjerice, biciklističke staze, dječja igrališta, šetnice i parkovi. Osim zdravih gradova, ima i zdravih županija, a to se svrstava i Vukovarsko-srijemska. Izgradnja aleje hrvatskih branitelja na Vinkovačkom gradskom groblju projekt je nastao u suradnji Vinkovačke HVIDRE, tvrtke GTG te grada Vinkovaca. Riječ je o izgradnji ukupno 198 obiteljskih grobnica, a koju će hrvatski branitelji od 1. siječnja 2015. godine imati priliku kupiti i na više rata. Detalje donosi Helena Spahić. Od ideje do realizacije čekalo se punih 11 godina. Vinkovačko gradsko groblje dobit će aleju hrvatskih branitelja. Projekt je to vrijedan 5 milijuna kuna. Došli smo do ovog trenutka kada smo sa GTG-om kao izvođačem radova dogovorili kompletne uvjete i zato smo pozvali vas da preko vas izvijestimo sve hrvatske branitelje koji su zainteresirani za kupovinu grobnica u aleji branitelja po povoljnim uvjetima na rate bez kamata. U aleji branitelja nalazit će se ukupno 198 obiteljskih grobnica, od kojih je dvolijesnih 108, a četverolijesnih 90. Grad Vinkovci pripomogao je u realizaciji ovog projekta u iznosu od 300.000 kuna. Po pitanju jednog projekta koji je stvarno jedan način kako trebaju u budućnosti funkcionirati, gdje su zajednički Udruga hrvatskih branitelja, naša tvrtka GTG i grad Vinkovci napravili jedan projekt koji može biti na korist našim braniteljima u budućnosti. A u njihovu korist omogućena im je kupovina grobnice na rate. Za četverolijesnu grobnicu hrvatski branitelji trebali bi izdvojiti iznos od 29.000 kuna. Dvolijesna grobnica iznosit će 24.000 kuna. Uz navedene iznose tu su još i naknade za zemljište, godišnje naknade te upravne pristojbe. Hrvatski branitelji mogu od gotovine određivati sami broj rata koliko žele i do maksimalno 72 rate. Same grobnice će se raditi etapno kako se uplaćuje. U ponedjeljak 20. listopada od 9 do 11 sati u prostorijama HVIDRE Vinkovci, Duga ulica 43, svi zainteresirani branitelji za obiteljske grobnice na aleji branitelja mogu ispuniti formular, a sve što treba od dokumentacije je potvrda o vremenu provedenom u Hrvatskoj vojsci kao i kopiju osobne iskaznice. Prodaja i kupovina grobnica planirana je za 1. siječnja 2015. godine.
S obzirom na prve slučajeve zaraze ebolom u Europi, ministar zdravlja Siniša Varga izjavio je kako je Hrvatska spremna za pojavu te bolesti. Također surađuje sa svim inozemnim institucijama na razini Europske unije koje se bave sprječavanjem širenja te bolesti. Varga kaže kako je vjerojatnost da se zaraza pojavi u Hrvatskoj manja nego drugdje jer je u našoj zemlji manje migracija. Pomozimo stanovništvu poplavljenih područja slogan je pod kojim se održava već poznata humanitarna akcija Crvenog križa u cijeloj Hrvatskoj. Donacijom od 5 kuna možemo pomoći svi kako ugroženo od poplave, tako i socijalno ugroženo stanovništvo koje će biti darivano u akciji Tjedan solidarnosti u mjesecu prosincu. Štand Gradskog društva Crvenog križa u Vinkovačkom parku možete posjetiti sve do subote. Sami smo svjedoci da solidarnosti, pogotovo u ovim teškim vremenima, nikada dosta. Pomoć siromašnima, nezaposlenima, trećoj životnoj dobi, ali i onima koji su u svibnju ostali bez svega. Upravo o tim ljudima brine Hrvatski Crveni križ. Početak listopada za njih znači još jedna u nizu akcija. Vinkovčani su i ovoga puta bili na djelu. Ovo je već 42. u nizu, tradicionalna humanitarna akcija Hrvatskog Crvenog križa, solidarnost na djelu. I evo, Hrvatski Crveni križ ovu akciju provodi naravno na razini cijele Hrvatske, a i Gradsko društvo Crvenog križa Vinkovci već 42 godine sudjeluje. Dugogodišnja humanitarna akcija ovakvog karaktera za ciljima prikupiti što više sredstava, a sve kako bi pripomogla najugroženijim skupinama društva. Akcija pod sloganom Pomozimo stanovništvu poplavljenih područja traje 3 dana. U ovoj akciji se prikupljaju sredstva za pomoć poplavljenim područjima, znači polovina prikupljenih sredstava će biti utrošena za pomoć poplavljenim područjima, a polovina će biti utrošena za pomoć domaćem socijalno ugroženom stanovništvu. Koji će u mjesecu prosincu u akciji Tjedan solidarnosti biti darivani, i to socijalno ugrožene osobe s područja djelovanja Gradskog društva Crvenog križa u Vinkovcima. Osim toga, od ukupnog prihoda ove akcije u Fond solidarnosti Hrvatskog Crvenog križa biti će uplaćeno 10%. Naravno, najveću zahvalnost dugujemo onima koji će svojim prilogom pomoći onima koji su u potrebi i ovim našim mladim članovima iz osnovne škole Ivana Mažuranića Vinkovci, koji će pod vodstvom svojih učiteljica Ankice Saračević, Vesne Grgović i Slađane Raguž uz naše članove Mladeži Crvenog križa provesti u akciju. I vi možete biti na djelu, donirate li 5 kuna ili originalno zapakiranu hranu s valjanim rokom uporabe te higijenske artikle. Ova humanitarna akcija pod sloganom Pomozimo stanovništvu poplavljenih područja traje sve do subote. I Dnevnik je gotov, ostanite i dalje uz program Vinkovačke televizije. Podsjećamo, u 20 sati na rasporedu je presica s Biljanom Pavlović. Ovog četvrtka razgovara međunarodni tajnik HDZ-a Miro Kovač. Lijep pozdrav!